ovdje sa kolodvora u Dugom Selu. Pozivam ministra Butkovića, potpredsjednika vlade i ministra Erlića da sjednemo zajedno na vlak i bez idealnih uvjeta stvorenih za njih, normalno, kao normalni putnici, probamo doći do Vinkovaca ili Osijeka. Svaka je pohvala da prema Sisku danas voze vlakovi brzinom od 120 km na sat u idealnim uvjetima, sa klimom, sa Wi-Fi-em, moderni, u Hrvatskoj proizvedeni vlakovi. Ali neka nam težnja bude, ministri, da takvi vlakovi voze po svim prometnicima i za sve putnike. A ne samo kada vi imate najavljene vožnje za televiziju i za slikanje. Dođite i vozite se svaki dan sa svojim sugrađanima, pa ćete vidjeti što su to Hrvatske željeznice danas. Željeznički kolodvor u Dugom Selu mjesto je gdje se spajaju vlakovi koji dolaze ili idu za Slavoniju i oni za Podravinu. Sramotno je kako danas taj kolodvor izgleda i to ukazuje na nebrigu Hrvatskih željeznica za osnovnu infrastrukturu u željezničkom prometu. Ali ovdje danas nisu bitne zgrade i kontejneri u kojima, nažalost, ljudi po ovim uvjetima rade. Mi danas ovdje govorimo o infrastrukturi Hrvatskih željeznica, o prugama koje su u izuzetno lošem stanju i koje će, nažalost, dovesti do kolapsa željezničkog sustava. Zadnjih dana kroz medije čitamo i svjedočimo tome da su naši sugrađani, putnici u željezničkom prometu, čekali satima u neadekvatnim uvjetima, nigdje, odvojeni od struje i interneta, bez ikakvih informacija što se događa. Tako je jedan vlak čak 13 sati stajao vakumiran i zatvoren, a u ljudi u njemu. Hrvatske željeznice srozale su svoju uslugu na nizu prometnih pravaca. Imamo problem sa dvokolosječnim prugama i sa izgradnjom istih. Naime, velika infrastrukturna inicijativa koja je stara više od 10 godina, izgradnja dvokolosječne pruge od Dugog Sela do Novske, stoji. Ona nije još ni započela, projektna dokumentacija nije ispunjena, a novac iz europskih fondova možda ćemo izgubiti prije nego što nam je stigao u Hrvatsku. Ista situacija je i sa prugom koja je 2016. godine trebala krenuti u punu izgradnju, pruga Dugo Selo-Križevci. Gotovo 200 milijuna eura iz europskih fondova osigurano je raznim projektima. To je infrastruktura koja je trebala omogućiti brzu povezanost dijelova Podravine i Križevaca sa Dugim Selom kao čvorištem, a potom i gradom Zagrebom i ostalim destinacijama, ne samo unutar Republike Hrvatske, već i u europskim pravcima. A ta pruga, evo, sada su već potvrdili iz Hrvatskih željeznica, do kraja ove godine, znači 23. biti će izgrađena u 80% svoje punine. To znači da gubimo novac Europske unije i da ćemo sva sredstva od gotovo 160 milijuna eura možda morati i vratiti. Postavlja se pitanje koji su prioriteti hrvatske vlade kada govorimo o prometnom povezivanju Republike Hrvatske. Ako je jedna vlada uspjela izgraditi glavne infrastrukturne autoceste po cijeloj Hrvatskoj u samo jednom mandatu, zašto ostale vlade to nisu sposobne učiniti u 5 mandata? Zašto ova vlada i ovaj ministar prometa i infrastrukture ne stavi prioritete na izgradnju željezničke infrastrukture na kontinentalnoj Hrvatskoj? Zašto nemamo osjećaj da je razvoj infrastrukture u željeznici zapravo osnovni pokretač gospodarstva i da je to za dobrobit ne samo stanovnika, već i gospodarstva i hrvatskih luka? Ako krenemo govoriti o činjenici da cijela Europska unija potiče razvoj željezničkog prometa, da je željeznički promet najpotentniji promet za stanovnike jer je on najbrži, najučinkovitiji, najpouzdaniji. On ide po svojim tračnicama, on nema prepreka i zapravo u cijelom svijetu normalno je da se prometuje po voznom redu. Samo u Hrvatskoj se prometuje mimo voznog reda. Teško je naći vlak u Republici Hrvatskoj koji je redovit. Teško je naći vlak koji će u minutu krenuti i u minutu doći na svoje odredište. U
razvijenim zemljama prometovanje željeznicom sasvim je prirodno. Ljudi na posao, u školu, odlaze iz udaljenih mjesta u centar, vozeći se željeznicom i sve stižu na vrijeme. Ukoliko bi u jednom Japanu ili u Francuskoj ili u Njemačkoj vlak kasnio 5 ili 10 minuta, ministar nadležan za prometovanje i za infrastrukturu ponudio bi, ali i dao bi ostavku. Zamislite koliko dugo kasne vlakovi u Republici Hrvatskoj i kolike vlade su se izmijenile, koliki ministri su opstali, a da se ništa nije učinilo. Dakle, imamo situaciju u kojoj nisu usklađeni unutar istoga ministarstva izgradnja prometnica i izgradnja pruga. Pa tako danas ovdje u Dugom Selu, na samom čvorištu, ako prolazi vlak, automobili moraju stajati. Ako automobili moraju stajati, to znači i zastoj u cestovnom prometu. Iz jednog kolapsa prelazimo u drugi. Sve to skupa događa se na prugama koje su paralelne sa autocestom koja je u remontu. Dakle, usred ljeta, usred sezone, nama ne prometuju ni vlakovi, niti su nam prometne dijelovi cestovne, odnosno autocestovne infrastrukture. I dok s jedne strane Europa potiče razvoj željeznica i daje novac za njih, dok poziva mlade da besplatno putuju ovo ljeto željeznicama po Europi i da upoznaju Europsku uniju, njene blagodati i njene ljepote, što u tom smislu čini Hrvatska? Hrvatska zatoči, nažalost, na 13 sati putnike u jednome vlaku, nema odgovor, ponudi i sa dva kroasana i pola litre vode. Ne osigura im niti autobusni prijevoz. Ako krenemo prema istoku iz Dugog Sela, onda ćemo, da bismo došli do recimo Kutine ili Novske, morati zamijeniti i vlak i autobus, jer čak niti pruga ne vozi i ne funkcionira u kontinuitetu. Dakle, ministre, ili obustavite promet, ukupni promet na ovim prugama, pa se primite posla i izgradite infrastrukturu u što je moguće kraćem roku, a u to vrijeme osposobite dovoljan broj autobusa da prometuje po cestama i zamijenite način putovanja ljudima, dajte im priliku da na vrijeme stignu u bolnicu, u školu i na posao, ili prestanite raditi farsu od vašeg resora i maknite se, dajte nekima koji znaju graditi. Novac Europske unije će nam propasti, infrastrukturu izgraditi nećemo, naći ćemo se na istom ovom kolodvoru za nekoliko godina i sa tugom gledati kako i ono malo infrastrukture što je sada u funkciji propada dalje.